Dragi gledatelji, dobar dan. Delegacija Europske unije u Republici Hrvatskoj organizirala je studijsko putovanje u Portugal za novinare iz Hrvatske. Ekipa emisije u Portugalu je snimila. Kako Portugal koristi sredstva iz fondova Europske unije? Uspješna obnova kulturnog središta grada Vila do Conde većim dijelom financirana je iz strukturnih fondova Europske unije. Zašto je ulaganje u ljudske potencijale prioritet u Portugalu?